Ovako, ja bih ovom prilikom citirao nezaboravnog i dragog lice sa TV ekrana Bosne i Hercegovine, Vehida Gunića, koji je često imao običaj da kaže: pojava knjige kod svih naroda na svijetu predstavlja izuzetan događaj. A Hadž Muriz Delić nas je obradovao sa ovom knjigom koja ima izuzetan značaj iz nekoliko razloga. Bosanskim jezikom napisati ovakvu knjigu kao što je Muriz Delić, jednu ljudsku, istinitu priču o životu od onih dječjih dana i dječjih želja do trenutaka kada Muriz Delić sve svoje snove ispuni, ali ode na drugu stranu planete Zemlje, ode u jednu englesku koloniju i sve svoje snove ostvari. Naravno, put do uspjeha, kao što znamo, je vrlo težak i posut trnjem, ali Muriz je uvijek našao dovoljno snage uz pomoć Svevišnje, uz pomoć vjere, jer je Muriz uvijek imao vremena da se sjeti Allaha dragog i da ga uvijek zamoli za pomoć, i ta pomoć je uvijek dolazila Murizu, jer Muriz Delić je vjernik prije svega. Njegova knjiga je ispovijest vjernika kako treba kroz život da se ide. I kako on kaže u knjizi, jabuka uspjeha je tu. Ona dođe zato što ti želiš da ona dođe. Muriz Delić nam je to jako lijepo pokazao. Ja mu se zahvaljujem još jednom. Hvala. Imamo